Sara Vilić, pobjednica današnjeg triatlona, drugog varaždinskog triatlona u ženskoj konkurenciji, ali četvrta ukupno u ukupnoj konkurenciji. Sa, čini mi se, ono koliko sam mogao vidjeti na stazi, fantastičnim trčanjem. Nemamo još rezultate, ali čini mi se da je možda bilo među prva tri na trčanju, odnosno među prve tri. Pa, moram reći da je super trka, bolje nego očekivano. Došla sam iz punog treninga, tako da moram čak i priznati da nisam ja sad trčala moj maksimum. To mi je bilo negdje na, ajmo reći, 80-90%. Jučer sam imala jak trening, to mi je trening, sljedeći vikend idem u Italiju na Europski kup, pa se za to pripremam, tako da još za te uvjete i za moj umor sam super odradila trku. Vidimo te da se motaš tamo po Francuskoj, trčiš sa svjetskom elitom i dapače u vrhu poretka si. Kakva su ti iskustva iz Francuske, kako to zapravo funkcionira, da je malo objasni. To je iskreno jako teško nekome predočiti, ako sam to nije vidio, to su jednostavno dva različita svijeta. Kad smo tu i došao sam tamo van, to je jednostavno konkurencija, to se natječe, to je publika okolo ogromna, to su 70 ljudi na startu, gužva na plivanju, trčanje, ne možeš biti sam, jednostavno su cure stvarno jako dobre na vrhu i ono, prvi put mi je to bilo u toj francuskoj, toj profesionalnoj lizi i stvarno sam bila oduševljena i ono, nismo sami vjerovali da ću tako napredovati i stvarno je bilo jako super. A reci, francuska liga je u tom smislu najjača na svijetu ili ima možda još nekih drugih gdje bi se mogla natjecati? To je sigurno najjača. Ima, ta francuska liga ima tri lige. Ja sam u prvoj diviziji, tako reći, ima još jedna liga u Njemačkoj, zove se Bundesliga, ali nije ni približno tako jako kao u Francuskoj, tako da u Francuskoj su jednostavno svi koji su na svijetu top, koji su na svjetskim prvenstvima, svi se tamo natječu. Em je to, ako znate, Tour de France, tamo se vrti jako velika lova i jednostavno svi hoću ići tamo i jaki su natjecanja, tako da svi dolaze tamo da napravi dobar trening. Napraviš 100 puta bolji trening nego što si doma sam, natječeš se, prođe ti, imaš lijepi vikend, tako reći, tako da svi dolaze tamo, jednostavno to je vrh. Znači, zapravo, da bi iskočila iz nekakve sredine, trebaš otići i natjecati se sa jačima od sebe. Naravno, da. Ne možeš tu, mi smo sad došli na natjecanje ovdje u Varaždin, jer jednostavno možeš dati puno više od sebe nego što si na treningu. MC natjecanje, adrenalin, drugi su natjecatelji, a na treningu si sam, ti bazen, pločice ili ti staza. Ono, znate sami, svi sportaši bolje se natječu. Osobno sam te gledao na Europskom prvenstvu u Velenju, tamo si isto bila jako dobra u onoj konkurenciji. Da li možda imaš kakve želje, planove u pogledu trčanja, s obzirom da si se tu jako popravila? Pa, trčanje naravno spada u triatlon i imam isto tako ciljeve. Hoću isto ove godine probati se kvalificirati za Europsko prvenstvo. Hoću ostati u atletskoj reprezentaciji, još jesam. Tako da, i to je za mene naravno dodatna motivacija, kad znam, mogu tu miješati se među europskoj eliti i atletici, a uglavnom sam triatlonka. Ima jako puno dobrih triatlonaca koji su na vrhu, koji se natječu, recimo Brown Lee i ti koji su stvarno ono, favoriti za medalje na olimpijskim igrama u Londonu, oni se natječu u atletskim prvenstvima, na europskim krosevima pogotovo, tako da sigurno neću stati s tim. Reci, nekakvi planovi za budućnost, nekakvi mikroplanovi, makroplanovi? Makroplan, glavni cilj svega i svačega mi je uglavnom Rio 2016. olimpijske igre. To bi išla i na rezultat, ne samo da se kvalificiram. Mikro ciljevi su mi ove godine svjetsko i europsko prvenstvo, europsko u 9. mjesecu u Španjolskoj u 23 i svjetsko u Aucklandu u Novom Zelandu. To bi htjela top 10, top 15 ući. I onda nadalje skupljanje bodova, uglavnom za da uspijem upasti u tu svjetsku seriju, da je Dextro Energy VTS, da se tamo mogu natjecati i ciljevi su što bolje ići napredovati i tako francuskoj lizi, probati ostati tu gdje jesam, po europskim kupovima i tako isto nastaviti svjetske kupove. Evo za 2 tjedna idem u Španjolsku na svjetski kup. To nam je vrh ove sezone, ovog dijela sezone, jer onda nam dolazi svjetsko prvenstvo, ali to uglavnom. To su sve onako veliki planovi i zapravo imaš potencijal da to ostvariš. Kako u ovim hrvatskim uvjetima možeš trenirati i kako imaš motivaciju za gledanje
onoga što bi mogla postići realno, ali možda financije i sve ostalo nisu baš onakve kakve bi trebale biti. Pa tako kako vi kažete, realno su mi uvjeti su ok, ali realno su uvjeti iskreno nula što se tiče onih vani. Oni vani koji stvarno, moram i priznati, čak tako kako smo mi postigli to s ovim uvjetima, to je super. Da bi mi imali uvjete kako imaju tipa Francuzi, Britanci, oni idu svaki drugi mjesec, cijelu zimu su oni, oni imaju cijelu godinu ljeto. Cijelu zimu su oni negdje na Kanarima, negdje na pripremama, po 2-3 mjeseca svi treniraju skupa. Meni je prednost to što sam tu u domu u Zagrebu, imam 5 metara od mog doma stazu i 5 metara od mog doma imam plivanje s plivačima, s klubom mladosti, trčanje sa Agramom, biciklu uvijek nekog nađem iz TK Zagreba, uvijek se nekako spojim s trenerom, s Martinom i tako dalje, ali iskreno uvjeti, financije, da ne pričamo o tome, ne znam, morat će se to nekako, nadam se, poboljšati jer ono, napredak ide do nekud, ali od neke granice treba više nego samo talent i trening. Dobro, s obzirom da je Hrvatima svojstveno da su najbolji kad je najteže, poučeni pričom o Kostelićima, uz ovaj tvoj potencijal i teške uvjete, mislim da će rezultat neće izostati u budućnosti. Pa nadam se, naravno, ja ću se pomučiti da sve dam od sebe, da nastupam za Hrvatsku i da se pokažem za zemlju i sve. Sad tražim evo sponzore i to teško je naći u recesiji, ali nadam se da će s rezultatima i doći, da će mi se olakšati malo sve. Evo, uz nadu da ćeš naći sponzore i da ćemo 2016. negdje u ovo doba, možda koji mjesec poslije, sjediti pred televizorima i navijati za tebe i veseliti se kad ćeš tamo stajati na postolju. Hvala ti što si odvojila svoje vrijeme za 3sporta.com. Hvala vama.